Pozdrav, moje ime je Silvio Rodić, vratar, dolazim iz Hrvatske, imam 26 godina. Vrlo sam sretan i zadovoljan što sam došao u ovaj klub, u vrlo dobar klub i nadam se da ću sa svojim radom i svojim obranama dobiti povjerenje svih navijača, trenera, momčadi cijele i nadam se da ćemo ostati u ekstra klasi. Toliko od mene, hvala, pozdrav.